Prijatelji moji, danas ćemo govoriti o Krimu i samo o Krimu, isključivo, jer su Ukrajinci pokrenuli kampanju koja traje već nekoliko mjeseci i vidimo rezultate. Rezultate za koje su tvrdili da će biti veličanstveni prije ljeta. Svi su mislili, dobro, to su samo priče, ali sada to vidimo. Pa hajde da vidimo kako se ova kampanja protiv Krima ili izolacije Krima razvijala u travnju, lipnju, srpnju i kolovozu. Krim je Putinov dragulj. To je zapravo ono što on vidi kao svoje životno djelo. Poluotok vrlo važan za rusku ratnu mašineriju. Također, bombarderi su poletili 2022. kako bi započeli ovaj rat protiv Ukrajine, punu invaziju. Također, bombarderi sada polijeću s Krima. Također, dronovi polijeću s Krima. Dakle, to je vrlo važno za Putina s vojnog aspekta. I također, milijuni ruskih turista su tamo dolazili. Kažem, su dolazili. Situacija je sada drugačija. Svi znaju za Kerčki most, to je veza s Krimom. Opet, to mu je praktički najdraži projekt. Ukrajinci su ga oštetili. I sada potpuno natovareni vlakovi više ne mogu prelaziti preko njega. I potpuno natovarenim kamionima također nije dopušten prelazak preko njega. Zato su morale biti pronađene alternativne rute za opskrbu Krima svime što mu je potrebno. Tako je izgrađena R220 ili Novorosijska autocesta. Ova autocesta je opskrbljivala Krim. Kamion za kamionom, stotine i stotine, čak i 1000 kamiona prelazile su ovom autocestom. Opskrbljujući Krim svime što mu je potrebno, i vojno i civilno. Medjar je zatvorio ovu autocestu. Imaju vatrenu kontrolu nad njom. Već 4 mjeseca uništavaju kamione i to je izuzetno bolno za Ruse. Zato su otvorili još jednu rutu. Pomorski putevi Azovskog mora. Govorimo o stotinama brodova, naftnih tankera, brodova s gorivom, teretnih brodova koji idu naprijed natrag između kopnene Rusije i Krima. Ova kampanja je zapravo započela svoju agresivnu fazu u travnju ove godine, 2026. Ovdje možemo vidjeti, znam da su snimke nevjerojatne, ali možemo vidjeti Budanova, da, tog Budanova, kako skače s jedne od Bojkovih kula. Ovo je jedna od kula. Možete vidjeti da je ovdje napisano Krim 1, Krim 1. To je toranj za proizvodnju i bušenje plina između Krima i Odese, otprilike. A Budanov, kao tako visoki obavještajni časnik, skačući s toga, to je zapravo ogroman srednji prst Putinu, poručujući da to možemo učiniti. Ovaj dio mora držimo pod vatrenom kontrolom. Kontroliramo ove kule. Usput, nakon ovog videa, Rusi su poslali dronove na ovu kulu. Ovo je Budanov, koji se doslovno smije ruskoj obavještajnoj službi u lice. Ne biste to trebali raditi ako ste čovjek na položaju kakav je Budanov imao u tom trenutku, ali on je to učinio. Ovo pokazuje kakav je bio plan Ukrajinaca, da se ne boje Rusa koji dolaze s Krima i da će vatrom izolirati poluotok. Spomenuo sam drugi put prema Krimu, logistički put. Pomorski promet na Azovskom moru. Pogledajmo kako to izgleda na datum 8. kolovoza. Ovo je savršen video. Ima puno videa, ali odabrao sam ovaj jer vam pokazuje da Rusi nisu u stanju zaštititi svoju flotu u sjeni na Azovskom moru. Ovo je jedan od ukrajinskih dronova koji lovi jedan od brodova ruske flote u sjeni na Azovskom moru. I možete vidjeti s obale sustav protuzračne obrane Pancir S, najbrojniji ruski sustav protuzračne obrane, kako ispaljuje raketu. Rakete protiv dronova, ili projektili, oprostite, kako bi srušili ovaj dron. I promašuje. Naravno da promašuje. Ali to neće biti jedini pokušaj. Vidimo drugi pokušaj istog sustava koji ispaljuje drugi projektil koji pokušava srušiti ovaj dron i opet promašuje. Ovo nije mala stvar. Ovo znači da Rusi ne mogu zaštititi svoju flotu. Imaju stotine, ako ne i tisuće ovih sustava, doslovno duž cijele obale, kao i oko Moskve. Ali ne mogu pogoditi manje ukrajinske dronove. Usput, ovo je brod koji će dron pogoditi. I imamo čak i treću raketu koja dolazi iz istog sustava i opet je promašila. 3 rakete. Ukrajinci su usavršili tehnologiju dronova ili njihovu veličinu ili kombinaciju ta dva, tako da ih Rusi ne mogu srušiti svojim sustavima Pancir S. Imamo nekoliko snimki Pancira koji obaraju ukrajinske dronove iznad Moskve, na primjer, ali većinu njih ne mogu pogoditi. Dakle, ovaj broj ovdje je ono što Magyar uvijek stavlja na svoje snimke svojih dronova koji uništavaju brodove. Ovaj broj zaista označava broj brodova koje su pogodili. Ovo je 207. brod koji su pogodili još od 7. lipnja na Azovskom moru. 200 brodova. Može se reći da Ukrajinci zapravo kontroliraju Azovsko more, odnosno drže ga pod vatrenom kontrolom, oduzimajući tako drugi logistički pravac koji sam spomenuo.
Prvi, Kerčki most, više ne funkcionira, a sada ni Azovsko more. Zatim autocesta R20, kamioni. Kako stoje kamioni? Ako brodovi ne opskrbljuju Krim, možda će kamioni. Ovo je usput autocesta. Možete vidjeti isprekidanu liniju ovdje, koja prolazi kroz Mariupolj, zatim Melitopolj i zatim ulazi u sjeverni Krim preko brojnih mostova koji su ovdje postojali. Kažem postojali, u prošlom vremenu. Postoji mnogo videa o ovoj autocesti, ali opet, odabrao sam 2 da ih vidite jer su vrlo svježi. 9. kolovoza. To je bilo jučer. Ogroman broj kamiona svakodnevno prolazi ovom autocestom, a Ukrajinci ih napadaju kad god požele. Ovo je jedan od vozača kamiona koji govori. Pogodili su auto točno ispred nas, doslovno. I pogledajte koliko je sada kamiona u prometnoj gužvi. Gori, ne možemo proći. Gledajte, dečki, voze ravno kroz vatru. Usput, svi ovi vozači traže višestruko veću plaću nego što bi tražili drugdje, jer je ovo vrlo opasna zona i bit će pogođeni. Također, osiguranje zapravo ne želi pokrivati ove kamione, jer često izgaraju zbog ukrajinskih dronova. Dakle, tko god šalje bilo što na Krim preko autoceste R280, Novorosijske autoceste, morat će plaćati ogromne plaće vozačima i sulude cijene osiguranja, ako ih uopće netko želi osigurati. Dakle, to je vrlo opasno. I nije lako pronaći prijevozničku tvrtku koja to radi, jer time dovodi svoju imovinu u opasnost. Govorimo o kamionima. Dakle, opskrba Krima na ovaj način je moguća, ali je vrlo skupa. Izgubit ćete neke kamione, a plaće su sulude. Jedan od njih je izgorio, 10 ih je prošlo. Možete vidjeti da je ovaj konvoj prošao prilično dobro, ali neki drugi konvoji nisu te sreće. Imam konvoj od 6. kolovoza, a oni idu svakodnevno, usput rečeno. Svaki dan. 10 do 15 takvih kamiona bude uništeno. A iz ovog konvoja 3 kamiona su uništena. Ukrajinski dronovi pogode točno u sredinu prednje kabine i to je to. Kamion obično izgori do temelja. Ostali nastavljaju dalje. To je jednostavno cijena koju je Rusija spremna platiti da opskrbi Krim. I to ih iscrpljuje do kraja. Doslovno je tako. Opterećenje na logistiku je toliko veliko, troškovi su toliko visoki, a ipak nema željeni učinak. Postojao je još jedan mali pomoćni pravac, prijeđemo na posljedicu koju Krim sada osjeća zbog nestašice. Postojao je još jedan pravac koji su Rusi koristili. To je bio trajektni prijelaz preko Kerčkog tjesnaca. Dakle, most više ne može podnijeti teška opterećenja. Govorimo o vlakovima i natovarenim kamionima. Ne može podnijeti ni osobne automobile. Dakle, postojao je trajektni prijelaz na Kerčkom tjesnacu, prilično blizu mosta. Možete vidjeti trajekte, oni zapravo izgledaju kao obični trajekti bilo gdje. Možete ih vidjeti. U srpnju, osim ukrajinskih napada u Azovskom moru, stotine brodova, kao što smo vidjeli, onesposobili su 5 trajekata. 3 od njih su teško oštećena i više ne mogu obavljati logističke zadatke. 2 preostala plovila, Lavrenti i Penađa, sada se koriste kao nepokretne barže s tegljačima. Prijelaz i dalje ostaje jedna od rijetkih relativno sigurnih ruta za opskrbu gorivom okupiranog Krima. To znači da sami trajekti više nemaju pogon, motori im ne rade, ali mogu koristiti tegljače kako bi ih i dalje koristili kao barže za prijevoz cisterni s gorivom, kao što možete vidjeti ovdje na satelitskoj fotografiji. Utovare te kamione na trajekt i samo ga odvuku preko. To još uvijek funkcionira. Ovo Ukrajinci mogu i hoće zaustaviti. Također, sve je jako preopterećeno, jer od 5 trajekata rade samo 2. Sve to zajedno znači da kamioni s gorivom koji prolaze autocestom R2080, neki od brodova koji prolaze Azovskim morem i ova 2 trajekta zajedno ne mogu opskrbiti Krim. Vratimo se malo unatrag. Vraćamo se na 16. srpnja, jer je to bio prvi put da je guverner ruskog okupiranog Krima priznao situaciju. Prije toga sve su bile laži. Laži na njegovom Telegram kanalu da će sve biti u redu. Bilo je nestašica benzina, nestanaka struje, nije bilo vode. A on je govorio, bit će sve u redu, ne brinite, rješavamo to. Dana, 16. srpnja, ovo je poruka koju je objavio. I od tada je sve krenulo nizbrdo. Što se tiče goriva, nažalost neće biti zajamčene dnevne prodaje benzina na benzinskim postajama. To znači da još ne možemo napraviti točne rasporede. Dakle, pritisak će se nastaviti još neko vrijeme. Što se tiče električne energije, trenutno je nemoguće napraviti raspored koji bi ravnomjerno raspodijelio struju po cijeloj Republici Krim. Jer Ukrajinci, osim svega što sam spomenuo, sustavno napadaju svaku trafostanicu koju mogu pronaći. Čak i najmanje trafostanice od 110 kW napadaju ih dronovima. Napadaju energetska postrojenja i sve što je povezano na električnu mrežu.
A ako pogledate satelitsku snimku, možete vidjeti da izgleda kao Sjeverna i Južna Koreja iz svemira. Jedna je u mraku, druga nije. Prije godinu dana Krim je bio prepun svjetla iz svemira, jer je bio turistička destinacija cijele Rusije. Sada je noću u mraku. Dakle, ova kampanja Ukrajinaca je stvarno uspjela. Kao što sam već rekao, kada kriza završi i ciljevi koje je postavio šef države budu ostvareni, praktički govori o zauzimanju cijele Ukrajine. Ako se to postigne, potpuno ću objasniti svaku konkretnu situaciju i izložiti razloge iza donesenih odluka. Bla, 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 politički govor. Trenutno ne postoje pravedni rasporedi koji bi zadovoljili potrebe ljudi u svim regijama. I neće ih biti u skoroj budućnosti. To ću odmah reći. Rusi su nekako navikli da im njihovi političari i vođe, znate, lažu da je sve u redu dok vani vide kako gori. Kada guverner okupiranog Krima kaže da stvari nisu u redu i da nećete dobiti gorivo, vodu ili struju, tada su Rusi počeli napuštati Krim. Deseci tisuća. Tada su počeli prodavati svoje stanove. Tada su počeli otkazivati svoja putovanja na Krim. Na primjer, jedan od 10 videa pokazat ću vam ovu ženu, jer nam to vrlo kratko objašnjava. Hitno moramo prodati naš stan u Jaltu. Da, Jalta, gdje se održala Jaltska konferencija, praktički izdajući pola Europe, predajući ih komunistima. Možda je netko zainteresiran jer imamo stvarno odličnu lokaciju. Udaljeni smo samo 1 minutu od tržnice, 1 minutu od autobusne stanice. More je jako blizu. Ima sva potrebna infrastruktura. Ima i privatno dvorište gdje možete postaviti roštilj. Dakle, sve je savršeno. Zašto prodajete? Ona ne spominje dronove. Ona ne spominje nestanke struje, vodu, nedostatak vode, ludo visoke i skupe cijene benzina ako ga uopće ima. Ona ne spominje strah koji osjećaš dok živiš tamo, jer eksplozije dronova događaju se svake noći. Mislim, pričati o roštilju u svom dvorištu, to ti stvarno ne treba kao pogodnost. Možeš se jednostavno preseliti u bilo koji stan na Krimu i dobiti te besplatne vatre za roštilj koje ti daje ukrajinska država i njihovi dronovi koji pale rusku imovinu. Tu je i pomoćna prostorija, nešto poput garaže gdje možeš uvesti struju i pretvoriti je u odličan studio. Kad bi bilo struje, mogao bi to napraviti. Ona to ne spominje. Prijatelji moji, Krim je raj. To je rajski otok, uglavnom, ako nema rata. Dakle, jedini razlog zašto prodaješ ovaj stan na rajskom otoku je zato što je nekretnina tamo bila jako tražena posljednjih 10 godina među Rusima. Ako prodaješ, stvari moraju biti stvarno loše. U svakom slučaju, ljudi, možda netko zna nekoga tko je zainteresiran, jer naravno, sada ćemo početi tražiti agenta za nekretnine. Ali htjeli smo uputiti poziv. Možda bi netko htio kupiti stan. Stvari su se tako posložile da hitno moramo prodati naš stan ovdje. To je otprilike cijela priča. Ako znate kontekst ovoga, ima desetke, ako ne i stotine, Rusa koji prodaju svoju nekretninu na Krimu. Usput, kome oni prodaju? Ako nešto kupujete, također i u Rusiji, oni su kapitalistička zemlja. To uvijek radite putem hipoteke ili bankovnog kredita. Tako ljudi uglavnom kupuju svoje domove bilo gdje. Pa u Rusiji, ova žena ima pitanje. Oni postavljaju pitanje predstavniku Alfa banke, jedne od najvećih, ako ne i najveće banke u Rusiji. Je li Krim naš? Je li Krim? Je li naš? Ruski. I predstavnik banke se ukoči i počne joj pričati gluposti. Zato što Alfa banka ne daje hipoteku ili kredit za kupnju imovine na Krimu. Oni ne priznaju Krim kao ruski. Ili čak i ako to priznaju riječima, ne žele tamo ulagati nikakav novac niti preuzimati bilo kakav rizik. Što znači da ne vjeruju Putinu i ruskoj vladi dovoljno da bi Krim bio siguran. A ako to ne rade ruske banke, također sam u prethodnom videu govorio o Ozoni. Druga najveća dostavna tvrtka u Rusiji koja ne dostavlja na Krim ne priznajući ga kao dio Rusije. Politički ga priznaju, ali ne i svojim dijelima i postupcima. Dakle, ruske tvrtke ne žele imati nikakve veze s Krimom, jer im to donosi gubitke, budući da Ukrajinci drže ih pod vatrenom kontrolom. Ukrajinci mogu uništiti njihovu imovinu tamo, što znači da Putin ne može održati poluotok sigurnim, što znači da ne može natjerati ruske tvrtke da tamo ulažu, što znači da će to biti pustinja. Bez ulaganja novca, Krim će biti pustinja. To je vrlo vrući poluotok. Potrebna je infrastruktura za tekuću vodu, za polja, za bilo što da ne bude pustinja. Potreban je stalan dotok novca koji je sada prestao. Zato što tvrtke ne vjeruju Putinu da može održati sigurnost. Daću vam primjer. Već ste vidjeli trajektni prijelaz. Ukrajinci su ga pogodili. Pa 16. srpnja. Najzaštićenija područja na Krimu, a ima ih mnogo, su ruska vojna uzletišta. Ima ih prilično mnogo na Krimu.
To je vrlo militariziran poluotok. Ukrajinski dronovi 16. srpnja uletjeli su, pronašli Su-24. Jednostavno su ga uništili. Baš tako, na zemlji. Nijedan ruski protuzračni sustav nije ih mogao zaustaviti. Jednostavno su ga digli u zrak. Znam, to je samo jedan avion. Vidite mnogo ukrajinskih dronova kako pogađaju avione. Ali ovo je Krim, ovo je Putinov ponos i dragulj. A na Krimu su najzaštićenija područja, luke i aerodromi. A ukrajinski dronovi uništavaju avione na tim aerodromima i dronovi uništavaju brodove u tim lukama. Tako da nijedna ruska tvrtka ne želi imati nikakve veze s tim da njihov novac ide na Krim. Što znači da će se ljudi iseljavati. Usput, ono što nisam spomenuo je da Krim, među stotinama tisuća Rusa koji su došli u posljednjih 10 godina uz Putinov blagoslov, Krim još uvijek ima svoje lokalno stanovništvo, koje tamo živi još iz dobrih, starih ukrajinskih vremena. Oni još uvijek žive tamo. I dovodim vam jednu od okupatorica, Ruskinju. Žali se da među njima žive ti izdajnici. To su izdajnici koji su tamo bili prije sa svojim domovima. Pogledajte, trebalo je samo nekoliko sekundi i minuta. I posljednje što sam htio reći je da ovdje imamo agente spavače koji namjerno pale svjetla iz svih ovih zgrada. Tamo. Tako da dronovi lete prema njihovim svjetlima. Bio sam prokleto šokiran ovime. Apsolutni ološ, naravno. Dakle, ti Rusi uđu na okupirani teritorij i ljuti su što ljudi koji su tamo prije živjeli čekaju da ih vlada oslobodi od tog ruskog ološa. Žena ne može shvatiti zašto ih ne žele tamo. Ta žena živi u potpunoj iluziji. Uopće joj nije jasno da ti ljudi, ti ukrajinski ljudi ili Tatari, koji zapravo stoljećima žive na tom poluotoku, ne žele Ruse tamo. Dovezli su se ovamo autima, bljeskali signalnim svjetlima kako bi usmjerili dron. Bljeskali su dronu sa zgrade od 9 katova, pokazujući mu kamo da leti. U svakom slučaju, dečki, ima puno izdajnika. I živi među tim izdajnicima. To je jednostavno odvratno. Apsolutni ološ. I sada ona kaže sljedeću stvar koju sam oduvijek želio reći svakom Rusu koji živi u Estoniji. Svakom Rusu u Latviji, Litvi, Poljskoj i Ukrajini. I na Krimu. Da, to im želim reći iz najčišće namjere i srca. Poslušajte. Ako ne želite živjeti ovdje, idite za Boga. Uzela mi je riječi iz usta. Nitko vas ne zadržava ovdje. Zašto dobra ga dovodite ljude u opasnost? To je zastrašujuće. Živimo među izdajnicima. Pa, ako je se ne sviđa, uvijek može otići. Dakle, kakve su posljedice toga što su ukrajinski dronovi pogodili logističke rute? Govorili smo o udarima. Sada razgovarajmo o posljedicama. Ova žena snima stvarnost. Već 13 dana nema struje. To znači da će vam hladnjak i zamrzivač postati topli. Sva hrana, meso, mliječni proizvodi će se pokvariti. Ne možete kupiti hranu i čuvati je. Morate je kupiti i odmah pojesti. Morate skupljati kišnicu ako ljeti padne kiša. Ponekad dugo nema kiše. Neki stanovi, opskrba vodom ovisi o struji, pa bez struje nema ni vode. Ako želite napraviti kavu, morate je praviti na starinski način. Fizički morate usitniti zrna. Ako želite napuniti mobitel, morate otići na jednu od benzinskih postaja ili trgovina koje još imaju veliki generator i tamo ga napuniti. A generatore možete kupiti ravno s kamiona, koje preprodavači prodaju po ogromnim cijenama. Tako da situacija postaje prilično beznadna za civile. Ova žena nam govori da... Znate, mora oprati kosu u umivaoniku. Ne znam zašto, ali u umivaoniku. I mora je osušiti na suncu. Za mene, i kao muškarca naravno, ne mogu baš razumjeti da je to neka muka, jer me takve stvari ne zanimaju. Ali za Ruskinju pretpostavljam da je to problem. Također, mora kuhati hranu na jednom od ovih štednjaka koji ima plinsku bocu u sebi. Imam potpuno isti štednjak. Milioni Ukrajinaca imaju ovakve štednjake. Možete kupiti plinske boce. Ona mora skupljati vodu kad ima vode 1 ili 2 dana. Mora napuniti sve što može. I moraju podgrijavati hranu u kaminu. Dakle, oni su otprilike u istoj situaciji u kojoj su Ukrajinci posljednje 4 godine. Mislim da je to dobro jer mogu otići. Krim nije njihova domovina. Ukrajina je domovina Ukrajinaca. Većina njih neće. Ne mogu i neće otići. Rusi ne mogu napustiti Krim. To im je samo drugi stan tamo. Drugi aspekt, drugi simptom toga što Ukrajinci guše ove logističke rute je nedostatak benzina, što znači da će benzin biti razrijeđen vodom. A ruska vlada je odobrila prodaju benzina niže kvalitete, koji sada uništava automobile, motore.
Također ostavlja ove tragove na automobilima, što znači da u njemu ima nešto što reagira s bojom. To je užasno. Uništava stotine automobila i uništava lak na njima. Ljudi ih dovode. A ovo je jedan od radnika u automehaničarskim radnjama i kaže da sada ima toliko klijenata kojima treba lakiranje, a motori su se zablokirali jer su novi, moderni automobili ne mogu podnijeti to starije gorivo. Ne mogu. Standard goriva mora biti stvarno visok ili će se motor zablokirati. I na kraju, plaže. Odeš na Krim, dođeš na jednu od plaža, nema struje, nema vode. Dobro, barem ovdje si u raju. I ovo je ono što vidiš. Zmajevi zubi. Na nekim plažama postoje doslovni rovovi na plaži koje moraš prijeći da bi došao do vode. Ovo nije atmosfera za odmor. Ovo odaje dojam da će uskoro doći do invazije. I ovo je ono što oni vide. Mnogi poslovi na Krimu su živjeli od milijuna Rusa koji su tamo dolazili kao turisti. Ako njihovi turisti ne dođu, ti poslovi će bankrotirati. Ako su plaže takve, nema vode, nema struje. Možeš vidjeti što se događa s poslovanjem i novcem. Čak će i oni otići. Svi će otići. Ovaj poluotok se guši. Ukrajinci nisu u mogućnosti, moram to reći, nisu u mogućnosti rasporediti kopnene snage na Krimu. Ako ljudi to misle, onda ne znaju stvarnost. Stvarnost je da Ukrajinci to ne mogu učiniti jer trenutno nemaju tu sposobnost ni na koji način. Oni rade ono što mogu. Čini okupaciju ovog poluotoka što težom, bolnijom i skupljom za Ruse. I Ukrajinci to rade odlično. To je to, prijatelji moji, za danas. Biću opet s vama svakog ponedjeljka, srijede i petka. Dakle, do mog sljedećeg videa pretplatite se na kanal, postanite mjesečni član i počastite me kalom. Svakako se vratite i doviđenja.